Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o toksičnom roditeljstvu i kako roditelji učine da djeca izgube vezu sa svojim emotivnim bićem. To je ovako dosta po meni bitna tema i mislim da tu nikad ne možemo reći previše. Tako da možda je ovo jedan pogled iz jednog drugog kuta, ali svakako jako bitno i tu me dosta čak i pitate. Jel? Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal, hvala vam ako me pratite na platformi Patreon, tamo imate različite benefite ovisno o razini članstva. Hvala vam također na svoj podršci, na svim mailovima, na svim komentarima, na donacijama, na super zahvalama, ovaj mali gumb dolje desno i hvala vam svima koji radite sa mnom, znači bilo individualno, a bilo putem mojih edukacija. Pripremam i nove edukacije i nove formate, tako da stay tuned. Jel? Idemo mi na današnju temu. Znači, na koji način, šta to roditelji čine, a da djeca izgube vezu sa svojim emocijama? Ovo je dosta bitna tema, jel, kako i za djecu, znači svi smo mi nečija djeca, ali možda i za roditelje, jer pazite, nisu sva zlodjela nužno zla. Jel? Nekada mi stvarno se možda čak i ne ponašamo na najbolji mogući način, nekada zbog neznanja, a iz najboljih namjera, a nekad nije zgoreg, jel, se samo kalibrirati. Tako da, kažem, mislim da je ova tema bitna iz svih mogućih aspekata, a ako ste, jel, ako ovo promatrate iz perspektive roditelja, hvala vam da ste tu, mislim da je to predivno, zato što ako možda čak i osjetite gledajući, jel, neki udar krivnje, nemojte, jer djeca su predivna, tako da djeca su ovako vrlo i izdržljiva i otporna i roditelji nisu savršeni i ne trebate ni biti savršen roditelj, dovoljno je, bitno je da ste dovoljno dobar roditelj, ako ovo gledate onda to sigurno jeste. Tako da sad kad smo to riješili, znači koja su neka ponašanja koja roditelji čine, a da dijete izgubi, znači, tu vezu sa svojim emotivnim bićem. Ono što roditelji znaju činiti je da recimo na neki način posrame dijete zato što je dijete senzibilno. Znači, pazite, senzibilitet kao i temperament. Znači, bila sam u jednom divnom razgovoru i baš smo se dotakli upravo senzibiliteta i temperamenta. Znači, to su dijelovi nas, znači naše neke značajke, u biti čak ne značajke, to su naše odrednice sa kojima se rodimo. Mi ne možemo mijenjati, jel, naš temperament i naš senzibilitet. E sad, u čemu je razlika? Temperament je ono što mi dajemo van, znači, ne znam, osoba koja je kolerik, osoba koja je aktivni veseljak, je uvijek ima taj jedan pozitivni outlook, jel, na život. Znači, to je nešto, to je neka naša javna persona. A senzibilitet je on način na koji mi doživljavamo svijet. Znači, što smo senzibilniji, to smo mi osjetljiviji i perceptibilniji. Znači, bolje primamo informacije sa strane, bilo vidljive, bilo nevidljive. To je dio nas koji ne možemo mijenjati, temperament i senzibilitet. Zna se dogoditi da su ljudi različitih senzibiliteta. I sada, može biti, roditelj može biti sasvim drukčijeg senzibiliteta od svog djeteta. I sada, ako je dijete hipersenzibilno, a roditelj recimo prosječan, čak možda na onoj nekoj čvršćoj strani, onda roditelj možda ne razumije senzibilitet djeteta. Međutim, nije to bitno. Mi ne moramo razumjeti senzibilitet druge osobe. Znate što je bitno? Bitno je
prihvatiti da ista stvar ne djeluje jednako na različite ljude. Znači, ako je meni nešto, ako nešto intenzivno utječe na mene, to je jednostavno moj doživljaj, rezultat mog senzibiliteta. Neko drugi to možda neće ni primijetiti, nije bitno. Bitno je ne posramljivati druge zbog doživljaja. Znači, ako vašem djetetu je nešto prebučno, preintenzivno, nemojte govoriti, jao, baš si osjetljiv. Neka, ok, to ti je prebučno, ok. I na taj način dijete ostaje u vezi sa svojim, jel, osjećajima, sa svojim emotivnim bićem. Nadalje, ako ne dopustimo djetetu da iskaže svoje emocije, to su možda one neke tradicionalni pristup, znači dečki ne plaču, razumijete? Neka dijete izrazi svoje emocije i neka se osjeća sigurno da može izraziti svoje emocije bez bojazni od podsmijeha, okrivljavanja, nipodaštavanja. Znači, isto, djeca izgube vezu sa svojim emocijama ako umanjujemo njihov emotivni doživljaj. Znači, to vam je ono, ma nije to ništa, ma to ne boli i slično. Ako dijete kaže da ga boli, ne ga boli, nema veze, zagrlite ga i recite, ok, evo sad će proći, tu je mama, tu je tata, razumijete? Ma koliko vama možda to se činilo malo, trivijalno, nema veze, poštujte emotivni doživljaj djeteta. Isto tako, dijete izgubi veze sa svojim emotivnim bićem, recimo ako vi tom djetetu, kad vidite da je uzrujano, vi zapravo mu kažete, ma kao nije to ništa, ma ti si dobro. Znači, ne uvažavate emotivno stanje djeteta. Znači, poštujte. Može se dogoditi da ne razumijete. I suštinski gledano uopće nije bitno razumijete ili ne. Ono što je bitno je da uvažite i poštujete kako se dijete osjeća. Što bolje to činite, bolje se dijete zapravo povezuje sa svojim emotivnim bićem. A emocije su fantastičan alat, fantastičan mehanizam s kojim smo se mi rodili i koji, recimo to generalno, u biti nas čuva od zla. Tako da pazite, znači, na koji način uvažavate, jel, svoju djecu. Također, ako izbjegavamo razgovore o osjećajima, šta je poruka nerazgovaranja o osjećajima? Poruka je osjećaji nisu bitni, osjećaji nisu, znači nisu dovoljno bitni da bismo o njima razgovarali. Također, ako govorimo djeci kako da se osjećaju, znači, sad ti je dobro i slično. Znači, mi nemamo pravo bilo kome reći kako da se osjeća. Tako da, a ako mi govorimo djeci kako da se osjećaju, djeca zapravo prestanu slušati sebe same i nekako ih krivo programiramo da osjećaju kako im je rečeno. Šta je tu opasno? Nije problem ako nama dobronamjerna osoba govori. Međutim, mi ako se naučimo osjećati kako nam se kaže, mi smo prijemčivi koliko na dobro, toliko i na zlo. I to je potencijalno stvarno jako opasno. Tako da pustite djecu da osjećaju kako osjećaju. Nemojte ih siliti da se slože s vama, da se povinuju onom što vi govorite kako se oni trebaju osjećati. I isto tako, nemojte se ponašati kao da ste i vi uvijek apsolutno dobro. Jer pazite, dijete je povezano s roditeljem. Ako ste vi žalosni, nemojte djetetu govoriti joj dobro sam ili još gore joj sretna sam.
ako ste žalosni, samo kažete, joj, nisam danas baš dobro, malo sam žalosna, ali će me proći. Jer na taj, zašto je ovo bitno? Zato što ako vi adresirate svoj osjećaj, dijete ispravno definira taj osjećaj, ispravno ga vidi i isto tako dijete nauči da su svi osjećaji dobri. Znači, svi osjećaji su naši i osjećaji su takvi kakvi jesu. Dobri možda nije pravilan izraz, zato što je to sud. Znači, osjećaji su naši i ne treba od njih bježati, bili oni ugodni ili neugodni. Ono što je suština, osjećaj će proći. Znači, možda poruka koju, znači, naš zadatak je upravo prenesti tu poruku da treba prihvatiti osjećaje, da su osjećaji dio nas, neki su ugodni, neki nisu ugodni, ali ih treba prihvatiti i ma kako neugodan osjećaj bio, on će proći. I sve to je dio, znači, života. I ako uspijemo, znači ako se uspijemo većinu vremena ponašati na taj način, mi ćemo uspjeti pokazati djetetu, djeci, da je sasvim u redu upravo takav emotivni život kakav imamo. I na taj način mi stvaramo bolje ljude, a time stvaramo, činimo ovaj svijet boljim mjestom. I to je ono što je predivno. Hvala vam puno na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal, hvala vam ako me pratite na Patreon platformi, hvala vam za svu podršku, za donacije, za super zahvale i hvala vam svima koji radite sa mnom. Do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!